Primarius Inga Mandac Smoljanović od svibnja 2006. godine radi na Zavodu za hematologiju KB Merkur kao internist hematolog i nastavnica je na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Ova liječnica članica je Hrvatskog hematološkog društva i Europskog hematološkog društva te znanstvene skupine za mielodisplastični sindrom, gdje je ujedno i predstavnica iz Hrvatske. Do sad je objavila brojne znanstvene radove i sudjelovala u nizu domaćih te međunarodnih kongresa iz područja hematologije. Poštovani, drago mi je da na neki način mogu ispred Hrvatske udruge leukemije i limfome i kao hematolog iz kliničke bolnice Merkur, koji sam član tima još od 2006. podijeliti zapravo s vama par nekih spoznaja koje smo dobili u zadnjih godinu dana o samom COVID-19, a i zapravo donijeti neke preporuke koje su utemeljene na preporukama ne samo stranih hematoloških društava, nego ujedno i naših hrvatskih stručnih društava, pa tako i Hrvatskog društva za hematologiju i Hrvatske kooperativne grupe za hematološke bolesti. Naime, teško je sad reći da postoje nekakve nepoznanice o samom COVID-19 nakon godinu dana, barem što se tiče kliničke slike, odnosno načina na koji se sam virus širi. Nažalost, virus koji je u početku 2020. ili krajem čak 2019. se smatrao da će biti virus vrlo sličan onom SARS-CoV-u koji je bio prije nekoliko godina u tim područjima Azije, da će na neki način ostati lokalni virus. Svjedoci smo danas u veljači 2021. da je taj virus zapravo postao nova pandemija. I taj pandemijski dio je od ožujka prošle godine počeo zauzimati područje Hrvatske. Iako smo se negdje veći dio prošle godine u prvoj fazi tog takozvanog lockdowna ili zatvaranja suočavali sa tek pokojim ili sporadičnim slučajem COVID pozitivnih pacijenata, s vremenom, kao što ste i sami svjesni, smo tijekom 2020. imali svakodnevno i kroz nekoliko mjeseci stalno rastući broj pozitivnih bolesnika koji su ili dobili COVID infekciju, a da prethodno nisu imali nekih značajnijih bolesti, ili su već liječeni od ranijih bolesti, imali su nekakve svoje kronične bolesti, uzimali kroničnu terapiju. A treća kategorija, naravno, su upravo bolesnici koji su se i prije COVID-a, a i tijekom COVID ere, borili sa svojim malignim bolestima. Ono čemu mi danas govorimo, odnosno čemu će biti većim dijelom posvećen ovaj moj komentar, na neki način bit će posvećen vama kao hematološkim bolesnicama i bolesnicima. Svi znamo da nam je COVID-19 u ovoj prvoj fazi prošle godine donio određena ograničenja vaših dolazaka na redovite ambulantne kontrole, unio određeni strah među vas kao hematološke bolesnike, ali jednim dijelom naravno i među hematologe, s obzirom da nismo znali s čim se nosimo, kako će se točno taj virus pokazati među hematološkim bolesnicima i koliko će ozbiljne biti komplikacije ukoliko bolesnik dođe ili se zarazi samim virusom. Bili smo svjesni da mogućnost prijenosa virusa u gustim prenapučenim ambulantama u situacijama koje smo ranije navikli viđati svakodnevno u našim dnevnim bolnicama, poliklinikama, jednostavno u toj fazi pridržavanja epidemioloških mjera i u situaciji takozvanog lockdowna više nije bio moguć, nego smo morali svi prijeći na takozvani novi režim ili ono što rijetko volimo reći, ali na neki način je postalo naše novo normalno u kojem smo značajno morali ograničiti broj ambulantnih pregleda, a isto tako vaših kontrola. Svjesni smo bili isto tako da će za određenu grupu bolesnika to biti relativno jednostavno ukoliko imaju stabilne bolesti koje ne zahtijevaju česte kontrole ili terapijske intervencije. Međutim, sigurno za određene grupe pacijenata sa hematološkim dijagnozama, to su određene kronične bolesti ili pacijenti koji su bili na različitim protokolima liječenja, bilo na hematološkim odjelima ili u ambulantama, dnevnoj bolnici, bolesnici sa
određenim bolestima kao što su mielodisplastični sindromi, mieloproliferativne bolesti, mielofibroze, neke od akutnih leukemija koje su bile u fazi liječenja transfuzijama eritrocita ili trombocita, ne mogu čekat da se otvori ulaz u bolnice, ne mogu čekat smirivanje epidemiološke situacije, nego su te grupe bolesnika trebale biti na nekad i najmanje jednom tjedno u bolnici. I zajedno smo se svi zapravo trudili na razini Hrvatske, na svim odjelima, u svim bolnicama, da pružimo maksimalnu njegu i skrb koliko god nam je to bilo dopušteno. Ja vjerujem da kad pogledam unazad godinu dana, znajući za situacije u većini naših zagrebačkih bolnica, ali isto tako diljem Hrvatske, da smo u tome uspjeli. Naravno, moram razmisliti o onom dijelu bolesnika koji su možda tijekom 2020. Ipak imali određeni strah od dolaska na prve preglede u hematološke ambulante i zbog toga su možda u nekom periodu nešto duže čekali na pregled, odnosno sami nisu bili skloni otići na prve preglede, zbog čega se kod određenog broja bolesnika sigurno hematološka bolest dijagnosticirala u nešto kasnijoj fazi. Barem smo mi imali nekoliko takvih slučajeva, međutim to naravno nije kasnije nakon postavljanja dijagnoze utjecalo na same načine liječenja. Što se tiče nošenja sa samim znakovima infekcije, ukoliko su bolesnici dobili kliničku sliku COVID-19 infekcije, i opet je tu bilo naravno različiti raspon kliničkog odgovora, kliničke slike, ovisno o hematološkoj dijagnozi, tako da smo i sami nekad bili iznenađeni kako bolesnici kod kojih bi možda očekivali nešto težu kliničku sliku su relativno prošli sa blažim simptomima COVID-19 infekcije, dok su neki drugi profili bolesnika imali značajno težu kliničku sliku. O čemu je to ovisilo? Pa odgovor na virusnu infekciju, ako govorimo o domaćinu, to jest o bolesniku koji nema nešto značajni narušen imunološki odgovor, vrlo često je individualan. To smo naučili iz svih tih naših epidemija koje imamo i koje desetljećima vodimo sa virusom gripe, koje smo vidjeli ove godine značajno manje izražen, upravo zato što se svi pridržavamo epidemioloških mjera. Znamo i sami da nam se virus širi kapljičnim putem, a naše maske koje nosimo od ožujka prošle godine su značajno utjecale na zaštitu od gripe. Zbog toga nismo imali nekih značajnijih komplikacija od ostalih respiratornih infekcija. Tako da su nam neki respiratorni virusi ove godine značajno manje izraženi i sa značajno manjim kliničkom slikom. Međutim, COVID-19, kako sam rekla, je kod nekih pacijenata imao i težu kliničku sliku. Nažalost, neke od naših bolesnika smo izgubili u borbi sa COVID-infekcijom unatoč svim pokušajima da im pomognemo. Znamo i sami da pojedine grupe bolesnika već po definiciji svoje osnovne bolesti, kao što je kronična limfocitna leukemija, multipli mielom, se teško mogu nositi i u nekakvom svom osnovnom ili tom nalazu svog imunološkog statusa, odnosno teško stvaraju protutijela s obzirom na samu prirodu bolesti koja je po definiciji takozvana imunokompromitirajuća bolest. To su bolesti kao što su kronična limfocitna leukemija, multipli mielom, vrlo rijetka dijagnoza, ali naravno da ima, aplastična anemija, određene sekundarne imunodeficijencije. To su određeni bolesti, odnosno poremećaji kod kojih bolesnik jednostavno ima manju sposobnost stvaranja odgovora na kontakt sa nekakvim uzročnikom, u ovom slučaju sa virusom, i kod takve grupe bolesnika se može očekivati i slabija borba, odnosno slabija otpornost prema komplikacijama koja se može pojaviti uz određeni virus, pa tako je bilo i sa COVID-19. Veliki dio naših bolesnika unazad nekoliko godina ima mogućnosti dugotrajnijeg liječenja takozvanom kroničnom terapijom u liječenju osnovne hematološke bolesti, tako da znamo i sami da jako puno bolesnika koji imaju kroničnu limfocitnu leukemiju, multipli mielom, su na dugotrajnim peroralnim terapijama i naravno da se postavljalo pitanje kako će se kod takvih pacijenata koji su na kroničnoj terapiji pojaviti odgovor u slučaju kontakta sa COVID-19 infekcijom, jer znamo i sami da i ibrutinib
i venetoklaks kod kronične limfocitne leukemije smanjuju imunološki odgovor, odnosno stvaraju na neki način to jedno stanje oslabljene otpornosti organizma prema virusima. Isto tako u liječenju multiplog mijeloma danas nemamo više lijekove kao što su kortikosteroidi u osnovu liječenja ili bortezomib, nego smo dobili i nove lijekove kao što su monoklonalno protutijelo, daratumumab, imunomodulatori, i lenalidomid, i talidomid, i pomalidomid, karfilzomib iz grupe bortezomiba. To su sve lijekovi koji zapravo iksazomib, koji svojim mehanizmom djelovanja uspješno se bore protiv aktivnosti mijeloma, ali s druge strane stvaraju slabljenje odgovora organizma na obranu od infekcija, pa tako i od COVID-19 infekcije. Pacijenti koji su u fazi liječenja limfomima, osobito ako se radi o nehočkinovom limfomu, znamo i sami da je osnova liječenja danas u nehočkinovom limfomu bilo folikularno, limfomu plaštene zone, difuznom B velikostaničnom, marginalne zone, svim limfomima koje imaju indikaciju za liječenje, uz kemoterapiju osnova je monoklonalno protutijelo, bio to rituximab, obinutuzumab, ovisno o dijagnozi. U startu, kod primjene takve vrste monoklonalnih protutijela, možete, a i zapravo znamo, značajno se smanjuje imunološka sposobnost odgovora organizma, odnosno ti bolesnici su isto izrazito imunokompromitirani. Tako da smo isto bili svjesni da ti bolesnici koji su u aktivnoj fazi liječenja i jednostavno moraju dobijati takvu vrstu terapije, mogu imati slabiji odgovor u kontaktu sa COVID-19 infekcijom. Grupa bolesnika koja isto zauzima zapravo veliki dio tim našim hematološkim ordinacijama, odjelima, ambulantama i slično, su isto tako i transplantirani bolesnici. Znamo i sami da nakon autologne transplantacije potrebno je čak 6 ili 12 mjeseci, oko godinu dana, da se počne oporavljati imunološki sustav i da na neki način bolesnik stekne dovoljno svojih protutijela nakon transplantacije kako bi se uspješno mogao boriti sa infekcijom. Tako da naravno i u fazi nakon autologne transplantacije, ukoliko je bolesnik došao u susret sa COVID-19 infekcijom ili je postao jedan od oboljelih, bili su različiti ishodi nakon preboljele COVID-19 infekcije. U nekim slučajevima to je išlo uz našu podršku određenom terapijom za koju smo po preporukama stručnih društava, tu dominantno mislim na kolege koji su infektolozi, mikrobiolozi, epidemiolozi, koji su nam davali vrlo jasne smjernice oko primjene određenih grupa lijekova u liječenju COVID-19 infekcije. Neki od tih pacijenata su uspješno završavali taj svoj put sa COVID-19 i izlazili oporavljeni, barem što se tiče tih nekakvih kliničkih laboratorijskih parametara, ali oporavak od samog COVID-a, koliko vidimo to i kod zdrave populacije, kamoli ne kod onkoloških i hematoloških pacijenata, traje mjesecima nakon preboljelog liječenja. Slična stvar je bila i kod pacijenata nakon alogenične transplantacije. Ono što je danas aktualno, to jest zadnjih više dva mjeseca, to je procjepljivanje cjepivom protiv COVID-19. Mi znamo i sami da smo u Hrvatskoj u zadnjih nekoliko tjedana intenzivnije počeli primjenjivati dvije vrste cjepiva koje za sad su zapravo pokrili jednu određenu grupu tih prioritetnih skupina za cijepljenje. Znamo i sami da naši hematološki bolesnici su isto ti koji su među prioritetnim skupinama i da svakako kao hematološko društvo i Hrvatska kooperativna grupa za hematološke bolesti je dala jasne preporuke koje su objavljene i na stranicama te dvije grupe, znači i društva i Krohema, oko procjepljivanja bolesnika u eri COVID-19 infekcije. Ne postoji zapravo nekakva posebna ograničenja oko cijepljenja, to jest mi danas preporučujemo procjepljivanje svih hematoloških bolesnika, onih koji su trenutno samo u fazi praćenja redovitih ambulantnih kontrola ili onih koji su u određenoj fazi liječenja maligne hematološke bolesti bilo kojim od terapijskih protokola. Naravno, nije isti odgovor na cijepljenje ukoliko se radi o bolesniku sa određenom kroničnom limfoproliferativnom bolesti, kao što sam već rekla, pacijente sa kroničnom limfocitnom leukemijom ili bolesnici koji su u sklopu tog svog liječenja, odnosno u protokolima, primali monoklonalna protutijela,
anti-CD20 koje oslabljuju imunološki sustav i tako imunološki odgovor. Tako da je postoji određena preporuka jedino oko možda vremena procjepljivanja. Ono što je isto tako jako važno, da ukoliko nadležni hematolog procijeni, ne bi trebalo odgađati kemoterapijske ili imunoterapijske protokole u aktivnoj fazi liječenja, osobito ako se radi o prvim linijama liječenja, radi procjepljivanja, ali ako treba, onda je dopušten taj nekakav okvir da se može uzeti u obzir nekakva 2 do 3 tjedna razmaka od cijepljenja do nastavka imunokemoterapijskog liječenja koje je bolesniku neophodno s obzirom na sam način, odnosno protokol liječenja. Bilo je isto tako jako puno upita oko toga ukoliko se kod bolesnika ranije dogodila zaraza, to jest kontakt sa COVID-19, ako je prebolio COVID-19 infekciju, u kojem periodu se treba cijepiti. Tu zapravo nema nekakvih čvrstih stavova, zato što je, ako se radi o imunokompromitiranom bolesniku koji je prebolio COVID-19 infekciju, naravno da je bilo idealno testirati razinu protutijela ukoliko bolesnik ima protutijela nakon preboljele infekcije, i onda se može dati jedan period od nekakvih 3 do 6 mjeseci do procjepljivanja. Međutim, ako se radi o pacijentu koji inače ima slabi imunološki odgovor, pa tako onda može razviti puno niži titar protutijela, mi isto uvijek savjetujemo našim bolesnicima da se jave svom nadležnom liječniku i da budu negdje na popisu za procjepljivanje, jer je ono naša najvažnija zapravo kolektivna imunost i ono što će nas najviše zaštititi od nekakvih sljedećih, budućih, ako bude epidemijskih valova COVID-19 infekcije, je što veća globalna procijepljenost. Zapravo je bio zanimljiv mi podatak kad sam čitala nešto o procijepljenosti protiv ospica u Sjedinjenim Američkim Državama. Od kad se samo cjepivo pojavilo, zapravo je trebalo 37 godina da oni na neki način eliminiraju ospice iz svog društva, a ponovno su se počele pojavljivati negdje kroz 2019. kad su imali dosta pozitivnih slučajeva ospica, nakon što su određeni članovi pojedinih zajednica ili roditelji kroz neko vrijeme počeli odbijati procjepljivanje za svoju djecu. COVID-19 infekcija za sad je još pandemija, infekcija koja nas je uhvatila možda u nekim situacijama nespremne, na prepad. Morali smo se nositi sa virusom kojeg smo slabo poznavali ili ga uopće nismo poznavali. Znamo sami da postoji odavno grupa virusa iz te skupine koronavirusa, ali ovo je bila infekcija koja se očito brzo, bez nekakvih barijera, proširila po cijelom svijetu. Međutim, 2021. je počela ipak sa određenim optimizmom. Imamo cjepivo protiv samog virusa. Kao hematološko društvo i mi hematolozi koji smo svakodnevno sa vama kao našim pacijentima u kontaktu, savjetujemo da se procijepite. Ukoliko i prije cijepljenja dobijete znakove COVID-19 infekcije, ovisno o težini kliničke slike, naravno prvi kontakt je uvijek vaš liječnik obiteljske medicine, onda se slobodno naravno kontaktirate i svog nadležnog hematologa. To je infekcija koju, kad pogledamo, kažem, unazad skoro godinu dana, koja je iza nas, možemo pobijediti uz pridržavanje epidemioloških mjera, uz procjepljivanje i uz kvalitetnu komunikaciju nas kao vaših nadležnih liječnika, a i vas kao bolesnika, jer timskim radom, kao što smo do sad se borili protiv vaših osnovnih hematoloških bolesti, tako možemo zajedno izvući i pobjedu protiv pandemije koronavirusa. Za kraj, bilo kakva pitanja, uvijek vam je najidealnije i najbolje postaviti direktno vašem hematologu kad dolazite na kontrole. Bilo to da bude telefonskim pozivom ili izravnim kontaktom. Situacija u bolnicama diljem Hrvatske je sad ipak značajno bolja, tako da veliki dio može doći ili u ambulantu ili u dnevnu bolnicu kod svog hematologa prodiskutirati bilo kakve bojazni, pitanja ili slično. Nadam se da će tako i puno ugodnije i zdravije proći cijela ova 2021.
A kažem, za bilo kakva dodatna pitanja, uvijek se možete obratiti Hrvatskoj udrugi leukemije i limfome, koja onda dalje proslijedi bilo kakve upite ili vaše zahtjeve na neke od hematologa diljem Hrvatske. Lijepi pozdrav!